Mnogi ljudi su me pitali da li sam ikad imao ikakve neprijatnosti i da li me ikad iko prijetio. Moram priznati da nije niko do danas, do prije pola sata. Dakle, vlast nikad niko od njih nije prijetio. Ljudi su svjesni da ovo sve što ja radim ima smisla i da je ovo istina. I sve što tražim je izvodljivo i to su neke stvari, veliki promašaj koji se moraju ispraviti. Čak ljudi, ovaj načelnik, nema čovjek kuda, nego počnu radovi, radi se nešto, dakle, sve se greške polako ispravljaju jer mora tako biti, jer sve radim po zakonu. Međutim, danas mi je čovjek otvoreno uputio prijetnje i nazvao me ovdje. Ja imam potpune dokaze, snimio sam razgovor, a osim toga imam i svjedoke. Dakle, ta osoba ovaj put nećemo kriti ime jer otvorene prijetnje je uputio Goci Spasojević. Dakle, čovjek iz Snjegotine Velike prijetio i rekao je da će me istući. Da će doći ovdje u Snjegotinu, da će me prebiti i tako dalje. Ja... Jačih ljudi ima od mene mnogo, ali on sigurno nije, on je metar i žilet i ne može me istući. Mislim da mi ne može ni prići, dakle, blizu, ali a kamo li istući? On je zaprijetio i inspekcijom prosvjetnom i rekao je da ja zloupotrebljavam djecu. Ja ne znam na koji način ja djecu zloupotrebljavam ako tražim ovdje da se postavi nova bandera, da se ne suši ovaj stender, da se ne zapali škola, djeca nemaju vodu. Evo vidite, ovo je jedina škola na svijetu koja nema put, znači ovo nije put, dolazi se do škole preko livade. On kaže da će škola biti zatvorena i tako dalje. Postoji zakon i ova škola neće biti zatvorena još naredne 2-3 godine sasvim sigurno. I ja još jednom ponavljam, dakle, Goci Spasojević uputio je meni prijetnje, ja ću to da prijavim nadležnim institucijama, ali njega se ne bojim apsolutno, nek slobodno dođe. I kad dođe inspekcija, ja se ne plašim inspekcije, ja njima mogu postaviti ovdje par pitanja, dakle, godinama ovdje su problemi u ovoj školi, ne znam kako se nastava uopšte može odvijati. Dobro, u svakom slučaju, moja je dužnost da kažem sve ono kako je istina. 99% sam u pravu, možda jedan nisam, nekad pogriješim, ljudi, dakle, imaju pravo da griješe, tako i ja. Živo Republika Srpska, živo Ćirilica.